Poštovani gledatelji, izuzetna mi je čast danas ponovno u našoj sredini pozdraviti doktora Tomislava Galovića sa temom koja na neki način nastavak našeg prošlogodišnjeg razgovora. Prošloj emisiji smo razgovarali o velikom govoru kneza Bernardina Frankopana kneževima Svetog Rimskog carstva u Nürnbergu i o cijeloj problematici koja je bila u to vrijeme u Hrvatskoj, koja je svedena na relikviju relikvijarum. A sad ćemo završiti sa Frankopanima, sa Ozarskim književnim krugom, sa Katarinom Frankopan Petrom i sa njezinim bratom Krstom, naravno sa književnog i književnog povijesnog aspekta. Malo mi prigovaraju da goste ne predstavljam dovoljno detaljno, ali mislim, dr. Galović je toliko poznat da možda i ne moram šef, dakle, profesor na Filozofskom fakultetu, urednik prekrasnog časopisa Baština, urednik radova kojih je može biti cijela ovdje biblioteka, ja vam napisano da bi mi oduzelo 15 minuta, pa onda da bolje to iskoristimo za razgovor. A drugi sugovornik je dr. Vanja Budišćak, dakle, sin našeg velikog glumca koji me sjeća na mladost, koji će govoriti o književnosti Katarine Frankopan, je se bavio njome, a i Vitezovićem i za tim književnim krugom. Pa naravno da sad to vidimo i saznamo, dragi gledatelji, je sad žarište diskusije oko hrvatskog jezika, zakona, uopće problematike hrvatskog jezika, pa ćemo saznati da je već Katarina Frankopan-Zrinska jezik kojim piše nazivala hrvatskim. Dakle, mnoge stvari i naša javnost ne zna i zato ih moramo i kroz ovu emisiju educirati, da ne kažem osvijestiti. Tomislav, dobro došao još jednom u Laudato televiziju. To je smirenim, edukativnim i promišljenim nastupom uvijek si dobro došao i odjek je emisije jako dobar. Pa da nastavimo sa našim dragim Frankopanima. Stali smo tamo na posljedicama krvavce bitke, relikvi relikvijarum, dakle u toj teškoj situaciji gdje samo čudo, rekli bismo, da ne kažemo Bog održao Hrvatsku da i narod da su opstali. I sad dolazimo do druge velike tragedije koja završava opet sa Frankopanima i Zrinskima, a to je sa Katarinom, Petrom, sa tim Ozarskim krugom i naravno urotom ili pobunom hrvatsko-mađarskih velikaša. Pa kako bismo sve to mogli u jedan tekst staviti, dragi moj profesore? Evo, prije svega hvala još jedanput na pozivu za gostovanjem u ovoj emisiji, meni dragoj, gdje možemo i gdje, evo i danas sa kolegom Vanjom Budišćakom, možemo zajednički jednu prikazati jedan isječak iz hrvatske povijesti, iznimno važan i koji je ne samo važan u ovom smislu programatskom, nego i onom, na one refleksije koje to razdoblje ostavilo kasnije i što mi zapravo iz tog razdoblja možemo naučiti. Znači, i ono je baš dobro da smo, znači, prošli put kad smo se vidjeli i kad smo govorili o Oratio pro Croatia 1522. Bernardina Frankopana i tadašnje stanje i sad se gotovo selimo stoljeće i pol kasnije, ovoga, gdje nimalo ne fali događaja koji su obilježili ovoga to razdoblje hrvatske povijesti. Ono što moramo tu istaknuti da zbilja i nakon krbavskog sloma, nakon svih onih događaja koji su gdje su Osmanlije, Turci, zbilja hrvatski povijesni prostor sveli na minimum, gdje hrvatsko stanovništvo, ali i drugo stanovništvo na ovom našem širokom prostoru, gdje je zbilja bilo pod tom udarom jake osmanlijsko-turske vojske, to opet treba istaknuti. Znači, to je bila dobro organizirana, jaka vojna sila. I rezultat je takav bio da se Hrvatska svela i naš prostor na te male zapravo granice gdje se uspostavio taj jedan obrambeni sustav i gdje se zapravo trebalo promišljati, gledati što i kako dalje. Sjetimo se tamo da točno 100 godina nakon krbavske bitke mi imamo ono što nam je sve vezano za sisački prostor gdje konačno dolazi do jednog pravog otpora i
konsolidiranja naših snaga i zapravo gdje taj proces naš u ranom novom vijeku kreće u jednom drugom pravcu. Znači, od ove teške defenzive i povlačenja, sad naprosto dolazi se u jedno razdoblje kad taj prostor se počinje polagano... Nakon Sisačke bitke. Nakon Sisačke bitke počinje se, znači, oslobađati. E, i tu opet treba reći da su dvije istaknute hrvatske velikaške plemičke obitelji, znači Zrinski i Frankapani, tu odigrali zapravo ključnu ulogu. I ono sad što je tu bitno? Znači, kada govorimo o tome i tom, zapravo možemo reći kako mi danas percipiramo Zrinske i Frankapane, znači u tom razdoblju mi moramo znati da je upravo sredina 17. stoljeća, odnosno druga polovica, tu već dolazi do velikih poremećaja, ajmo to reći, u odnosu snaga između s jedne strane Habsburških zemalja i s druge strane Turaka Osmanlija, gdje ipak dolazi do jednog drugog momenta u kojem je zapravo upravo nakon bitaka koje su odigrane u tom razdoblju, zapravo dolazi do povlačenja Osmanlija, odnosno do povlačenja turskih snaga s određenih prostora i gdje Turci zapravo bivaju primorani na mirovne sporazume. Na mirovni sporazum i gdje zapravo se u jednom trenutku taj status quo pokušava uspostaviti na terenu. Međutim, što je tu bilo? Tu poglavito apostrofiram ono kako se u literaturi naziva taj sramotni vašvarski mir, sramotni mir u navodnicima, odnosno, ali on je zbilja sramotni zato u kojem smislu, jer je nakon, znači, dobivene bitke, znači, trebalo uspostava mira između Habsburgovaca i Osmanlija je išla zapravo da su Habsburgovci mogli tu nametnuti apsolutno drugačije uvjete mira, međutim ne. Oni su zapravo bili pogodni za onu stranu koja je u ratu loše prošla. E, i što je tu bilo? To je zapravo bio jedan od ključnih momenata kad se naše plemstvo, u ovom slučaju vođeno Zrinskima, i uz njih Frankapanima, odlučuje na promjenu promjenu pristupa i gdje su oni tražili izlaz u takvoj jednoj situaciji. Međutim, danas kad se to malo gleda, možemo to različito tumačiti. Ono što mi nekako klasično znamo nazivati urota Zrinsko-Frankopanska, danas je nekako možda u nekim segmentima ispravnije govoriti o otporu. Otporu Habsburgovcima, a u kojem smislu? Znači, ako se sjetimo Cetingrada, Cetingradske povelje, znači 1. siječnja 1527. i što je sve Ferdinand Habsburški obećao zapravo hrvatskom plemstvu, čuvanje, znači, povlastica, obrana hrvatskog kraljevstva, autonomija u određenom pogledu, znači sve se to kršilo i plemstvo naše je bilo nezadovoljno takvim postupkom i ono je htjelo u jednom trenutku zapravo vidjeti što se alternativno može napraviti. E, i nažalost, neki potezi su tu bili ispravni, neki nisu, ali u svemu tome dogodilo se ono da zapravo svi ti sudionici toga što mi zovemo otpora ili urote, znači vođeni Zrinskima i Frankopanima, oni su na kraju zapravo probleme bio što s druge strane nisu imali pouzdane suradnike. Znači, i što je na kraju svoj epilog imalo u tom kaznenom postupku, sudskom postupku protiv hrvatskih knezova. Profesore, provlači se kroz literaturu, da li je Ferdinand s potpisom u Cetingradu obvezao se na poštivanje one dokumenta Bele 4. o pravu feudalaca na pobunu ukoliko kralj zloupotrebljava svoju vlast? Ovako, znači to se može... Da bi bila tim slučaju ova urota ili ova pobuna legitimna? Da, međutim, mi, znači, jedno je sad pravni, ako gledamo čisto iz pravnog stajališta. Znači, tu moramo reći da mi kad smo u 17. stoljeću, znači druga polovica 17. stoljeća, pravo koje je tad primjenjivano u ovom sudskom, ovom kaznenom postupku, definira sve ovo što mi
što više, što manje znamo o otporu Zrinski Frankopana, definira kao uvredu njegovog carskog kraljevstva veličanstva. Znači, tešku uvredu. A ta uvreda, znači, za sobom kao kaznu podrazumijeva smrt. Iskazivanje smrtne kazne. I znači, kad u tom pogledu gledamo, znači, ona je pravno bila čista. U onom pogledu, jel je car, znači, i svjetovni predstavnik, ali i Božji predstavnik po tadašnjem pravu. I Božji predstavnik. I u tome, znači, da se njih išlo kazneno goniti za nešto drugo, a ne za uvredu carskog veličanstva, ovoga, one bi drugačije prošli. Prošli bi sigurno kao i dio ugarskog plemstva koji su radili non stop i negativno govorili protiv cara i radili određene pobune ovoga, ali oni su prošli, dobili su carsku, odnosno bili su pomilovani od strane cara. Znači, što se tiče pravne te procedure, tu moram posebice istaknuti da smo prošle godine, da je prošle godine objavljena jedna iznimno vrijedna knjiga koja upravo detaljno o tome govore. To je, znači, kazneni postupak protiv Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana, prema koje zapravo ideju za to sve i realizaciju zapravo na sebe preuzeo naš ugledni pravnik, profesor emeritus Pravnog fakulteta Sveučilišta u Jelu, Mirjan Damaška. Izbilja profesor Damaški treba ovdje zahvalu izreći još jedan put, jer ta knjiga koja je prošle godine objavljena, znači u kojoj se nalazi njegove dvije opširne studije iz ovog pravnog gledišta i sudskog gledišta i dokumenti koji su prevedeni, priređeni u toj ediciji, zapravo jedan prvorazredni događaj za našu pravnu povijest. Jer je tu ponovo, možemo to reći, aktualizirano ili reaktualizirano, znači što su zapravo, što se u tom kaznenom postupku pred, znači, protiv Zrinskog i Frankopana govorilo, kakvi su, znači, dokumenti sačuvani, što ti dokumenti, ti spisi, što oni u sebi sadrže, i moram reći, bacaju jedno novo svjetlo na zapravo razumijevanje otpora Zrinskog i Frankopana Leopoldu Habsburškom. I moram reći da toplo preporučujem konzultiranje te knjige. Ona je ipak jedna znanstveno-stručna knjiga, ali iz koje mi možemo i danas puno nekih momenata izvući. I iako profesor Damaška u toj knjizi dobro apostrofira, znači on točno pozicionira po kojem pravu je suđeno Zrinskom i Frankopanu, kako je taj pravni postupak tekao, znači od privođenja, od tih predradnji pa do formiranja tog delegiranog suda koji je proveo sam sudski postupak i osudu na kraju. Znači, tu iz sve dokumentacije koja nam se sačuvala ovoga, i neke novo pronađene koje isto treba istaknuti, znači baca nam jedno apsolutno novo svjetlo gdje mi i Petra Zrinskog i Frana Krstu Frankopana vidimo kao, s jedne strane možemo reći, kao obične ljude, ali i kao istaknute hrvatske velikaše. U nekim trenucima Fran Krsto Frankopan optužuje, odnosno i pripisuje Petru Zrinskom neke stvari za koje on nije znao, a gdje je upravo Beč iskoristio da osudi jednog i drugog. Najveći je problem tu zapravo bio što ako se vratimo na taj Vašvarski mir, gdje je zapravo jedna od klauzula toga mira bila da Osmanlije moraju Beču dojaviti, to se poglavito na ugarsko plemstvo odnosi, bilo kakve poticaje, težnje da ugarsko plemstvo, ali uz to i hrvatsko, da ide raditi nešto protiv Beča, Turci su zapravo bili obvezatni dojaviti to Beču. I ova cijela priča, znači, urote, odnosno otpora, bazira se na tome da i kad je Petar Zrinski uspostavio kontakt sa Osmanlijama, sa portom, ovoga, osoba koja je prevodila zapravo sa njemačkog na turski, je bila špijuna.
za Bečku stranu, za Austrijsku kuću. E, i tu je, znači, od samih zapravo početaka Beč je bio upoznat, znači, sa tim početnim stadijom nezadovoljstva, koje onda kasnije preraslo, koje kasnije oni su pustili, znači, zapravo to se može vidjeti jedno vrijeme da ide taj, da ide ta priča o, da se vidi do kuće ići. Međutim, kad je Beč odlučio, poslao je carsku vojsku prema posjedima Zrinskoga i tu je ta stvar, iako je bilo obećano, znači obećano jednom i drugom, da će ih car zapravo pomilovati, odnosno da će ostati u carskoj milosti, ajmo to tako reći, ta jedna formulacija koja znači nije 100% da će ih pomilovati, ali da će ostati u carskoj milosti, zapravo iskorištena, i Petar Zrinski i Frank Krstof Frankopan odlaze u Beč da se poklone caru, da traže oprost. Međutim, onda oni bivaju bačeni u tamnicu. To je suđenje koje još uvijek kreće emocionalno Hrvate ne ostavlja intaktnima. Da. I ja zato bih se rekao, pitam, jer su bili, kao nešto kažu, glupi, naivni politički. Nisu. I nisu se pozivali na nekako hrvatsko državno pravo, na nekakvu bulu. Ovako, oni u ovim dokumentima, znači, oni, što se može iščitati, znači, problem je tu što je to jednim dijelom bio sudski postupak vođen apsolutno pristrano. To. I zato ne čudi ova ideja i ovo sve što se radi i da Družba braće Hrvatskog zmaja, odnosno da se ide na pravnu rehabilitaciju Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana. Znači, uopće to ne čudi, zato jer se vidi da je taj delegirani sud i uopće osobe koje su bile involvirane, znači, bile jako pristrane tu. Tu, znači, nije bilo ono sine ira et studio pristup ovom, nego su oni zapravo, budući da u tim pismima, dokumentima koji su priloženi sudskom postupku, tamo je bilo stvari gdje se govori protiv Njemaca, gdje se govori i protiv cara, i koji je iskorišteno upravo među tim ljudima za negativan stav prema hrvatskim knjezovima. Ja sam u Austriji neke stvari čitao. On je bježao od činjenice toga, što ste kazali, ali i od toga da su austrijski časnici opljačkali to ogromno bogato imanje Zrinskih, jednostavno kao Turci još i gore, da nema razlika sa etičke strane, pljačkaške bilo Akinđije Turci, bilo austrijski časnici. Njima to nije drago čuti jer su Evropljani, ali su pljačkali i razvlačili kao zadnja banda. Nažalost da. I zato bi zbilja bilo nužno napraviti tu pravnu rehabilitaciju zapravo Zrinski i Frankopana. U tom smislu, jer je, znači, taj 30. travnja 1671. i glavosjek, odnosno cijecanje glava jednom i drugom, iako je bilo predviđeno i ruku, znači da se desna ruka jednom i drugom odsjeće, ali to je onda car pomilovao taj dio, odnosno odlučio je da samo bude odsjecanje glave, ali to je tek u zadnjem trenu rečeno jednom i drugom. Zapravo taj Wiener Neustadt, Bečki novi grad, odnosno kako mi kažemo Bečko novo mjesto, znači je jedan simbolički zbilja duboko memorativni moment u hrvatskoj povijesti koji je, kažem, tek kasnije zapravo podigao, jer je podigao Zrinske i Frankopane na jedan apsolutno novi status u hrvatskoj povijesti, jer ova presuda, znači, protiv njih dvojice, za sobom je povlačila damnacio memorije. Znači, da, uništavanje memorije, da. Svega o njima. Na komunistički način sve će brisano. Tako da se uopće ne treba ni čuditi da zapravo Franjo Rački kad nalazi te spise i kad ih objavljuje, zapravo to je jedan skroz novi moment u 19. stoljeću, gdje onda to za sobom kasnije povlači i prenošenje posmrtnih ostataka, i zapravo da se vidi da taj sukob, znači, našeg plemstva i austrijske kuće ipak treba jednako široko kontekstualno promatrati. Znači, jel ipak njih dvojica su očekivali zapravo pomilovanje? Jel oni aktivno, znači, da je došlo do ulaska turskih četa na prostore naše? Nije.
Znači, oni su ipak u jednom trenutku stali sa svim tim svojim akcijama. Teško je sad reći da li su osjećali koliko su možda pogriješili u nekim procjenama. Međutim, oni su išli, ajmo to reći, spremno, do drage volje, sa jednim čistim pristupom caru, gdje su zapravo zbilja očekivali milost od njega i da se onda krene u jednu novu etapu, jer moramo znati da su ipak kod nas i Zrinski i Frankopani predvodili jedan proces modernizacije, zna se to nazivati te industrializacije, da. Znači u tom smislu, ali u drugom i teritorijalne integracije. Da. E, i zato se to i dogodilo kod nas da smo mi u tom bili teritorijalno dezintegrirani i kasnili određeno razdoblje, jer nam se dešavalo, sjetimo se, znači Krbavska bitka, znači onda imamo zapravo slom zrinsko-frankopanskog otpora, gdje su taman vremenska razdoblja tolika da se moglo oporaviti i krenuti novim putem, ali se, nažalost, tu stalo. I zato me čudi, ja sam svjedok da je Otto von Habsburg u ime svojih predaka otišao u katedralu, kleko pred grobove Zrinskih Frankopana, bio Žarko Domljan kao predsjednik parlamenta i ispričao se hrvatskom narodu zbog suđenja ovoj obitelji. Da, da je tu bilo, kažem, nepristrano suđenje, mi bi drugačije onda. Nažalost, to se vidi, bilo je to i od strane tog vijeća i delegiranog suda, apsolutno jedan pristup koji danas od nas zapravo danas očekuje da se da novi pogled na to i da te neke stereotipe naprosto promijenimo. Kolega Vodišćak, smrću Frankopana, dakle, uništen je cijeli jedan smjer kulturnog i jezičnog razvoja u Hrvata. To nije sjećao samo dviju glava, nego to je zaustavljanje jednog povijesnog kulturološkog procesa koji je skrenuo hrvatsku povijest. Recite o Ozaljskom krugu, pa kasnije i o Katarini Frankopan. Što treba kazati za naše gledatelje? Tako, hvala vam puno. Dakle, ovako, u 17. stoljeću na prostoru, ne samo na prostoru Ozlja, on se često naziva Ozaljski književni krug, Ozaljski književno-jezični krug, dakle, ne samo na prostoru Ozlje gdje su imali Zrinski gdje su imali svoje posjede, nego i u Čakovcu, pa se često naziva i Ozaljsko-Čakovečki književni krug. Dakle, cvala je književnost na hrvatskom jeziku. Pripadnici toga kruga su osim braće Zrinski, dakle Nikole i Petra Zrinskoga, bili i Fran Krsto Frankopan, Ana Katarina Zrinski, dakle sestra Frana Krsta Frankopana i supruga Petra Zrinskog. Dakle, to je ta jezgra tog kruga. E sad, tim književnicima se još ponekad dodaju i pribrajaju se još neki drugi, recimo Ivan Belostenec, da. Pavlin, leksikograf, Jure Ratkaj. Čitao sa Vončina i tako. Tako je. Pavo Ritter Vitezović, koji doduše nije bio vezan niti za jednu od tih baroknih naših književnih, ako ih tako smijemo reći, regija, ali on je lutao i svojim jezikom, dakle, tronaričnim tipom jezika u svojim hrvatskim vernakularnim dijelima, čakavsko-kajkavsko-štokavskim jezikom se zapravo približavao ovome krugu, čije je zapravo najvažnije obilježje upravo ta tronaričnost. Dakle, Ozalj je na takvom jednom specifičnom mjestu između kontinentalne Hrvatske i primorske Hrvatske, gdje se dolazi do miješanja svih triju hrvatskih narječja, dakle štokavskoga, kajkavskoga, čakavskoga, i ta književnost koja je nastala u tom krugu je bila jezično, je dakle bila miješavina svih tih triju narječja. To vidimo dakle i u Frankopana, to vidimo i osim u Nikole Zrinskoga, dakle koji se ubraja u taj krug. On je naravno bio u čakovičkom posjedu, čakovički posjed je bio Nikolin, Ozaljski bio zapravo Petrov. Nikola je autor zapravo mađarskog dijela, on se danas u mađarskoj književnosti smatra kanonskim epskim pjesnikom. Sirena. Ne znam koliko sam to uspio dobro na mađarskom, vjerojatno ovoga hungarolozi se hvatuju za glavu kad smo je čuli. A Petar Zrinski, dakle njegov brat, on prevodi to Petrovo dijelo. Što kad kažemo prijevod u 17. stoljeću i uopće u stavnoj našoj književnosti, kad se govorilo o prevođenju, prevođenje nije značilo samo doslovno prenošenje iz jednog jezika u drugi. Ono prepjevavanje, tako je, doradu, obradu, preradu tog dijela. On je puno, ima tu i puno stihova koji Nikola nije napisao, dakle mijenjao je što u tom tekstu, to je sad jedna posebna priča.
tako da, ali bitno je dakle, da je djelo napisano, dakle, taj prijevod, adaptacija, što god, na tom tronarječnom čakavsko-kajkavsko-štokavskom tipu hrvatskog jezika, u kojemu dakle, dolazi do sprege svih triju narječja. Tako je dakle, i u stvaralaštvu Ane Katarine Zrinski, odnosno tekstima koji se njoj mogu pripisati, tako i u Frankopana, tako je zapravo svi čak i u Bjelostenca, koji naravno tronarječnost uvodi kao svoj temeljni princip svog gazofilacijuma. Tako da to je naravno najpoznatije svojstvo tog ozarskog književnog kruga. Inače, kad govorimo o tim književnim krugovima, bih samo kratko rekao, 17. stoljeće u suvremenoj književnoj historiografiji se dijeli dakle, na ta četiri stvaralaštva na hrvatskom prostoru, se dijeli na četiri ta književna kruga. Prvi je Dubrovačko-dalmatinski, dakle, gdje su zapravo djelovali oni naši najpoznatiji barokni književnici od Gundulića, Bunića, Vučića, Đurđevića, Palmotića i tako dalje. Ovo je taj nekakav srednji, dakle posredni krug, ozarski književni krug, kajkavski književni krug, dakle uvezan uz zagrebačku sredinu gdje većinom cvalova propovjedno nabožna književnost, Matijaš Magdalenić, Habdelić, do slavonskog književnog kruga. Tako. On je najkasnije došao i on se zapravo barok u Slavoniji se nakon oslobađanja od turske vlasti. Da, barok i rokoko. Tako, Anton Kanežlić je izrazio u svojoj pjesmi. Ali ozarski krug je ponudio integrativno jednu komponentu i mogućnosti. Tako je. To je našeg bogatstva jezičnog u smislu dijalekata. Dakle, integrativni čimbenik. To je integrativni čimbenik, da. To je sasječeno. Da, to je sasječeno. Eto, nešto, dakle, nakon pogibije Frana Krste Frankopana i Petra Zrinskoga nastavio, dakle, Pavao Ritter Vitezović pisati na tom jeziku, nastojati i dalje. On možda najpoznatiji u svom najpoznatijem književnom dijelu na hrvatskom jeziku, Odjeljenje Sigetsko, jednoj Zrinijadi, vrstovno mišovitoj. Tu zapravo on izražava nekakvu svoju želju da to postane jezik za cijeli prostor Hrvatske. On u tom jeziku vidi integrativni čimbenik. Dakle, da je svi Hrvati trebali, a i Ana Katarina Zrinski isto je u svom molitvenika, u predgovoru svog molitvenika, dakle, vidi taj tronarječni tip hrvatskog jezika, nečime što nas može sve zajedno, dakle, što sve Hrvate može okupiti na zapravo... Katarina je bila otkriće za nas kad se obznanilo da ona je bila poetesa, da ova si bila, da je bila diplomatkinja, da je bila samo... poliglot je bila konačno žena, za svoje vrijeme žena iz tog staleža da je stekla evropsko obrazovanje, da naglašavanja kako piše hrvatskim jezikom, da. Kako naglašava piše muškima i ženskima. Mm-hmm. Dakle, već i tada to pitanje žene, muškarci, za nju bilo riješeno. Tako je. Da, ona je 17. stoljeće. Tako je. Da, ona u predgovoru svog putnog tovaruša jasno dakle, naglašava da ona piše za, kako ona kaže, svega hrvatskog i slovenskog orsaka gospodi, poglavitim ljudem obojega spola, svake vrste i fele. Dakle, ona jedan tako vrlo je. Demokratski princip uvodi, dakle, svoje djelo namjenjuje svima, iako su među molitveničkom literaturom najviše bile, čitateljice su zapravo žene bile, dolazile su, da. Bile su žene, ali naravno da je to bilo djelo koje je bilo namjenjeno putni tovaruš, putni prijatelj. Putni prijatelj, tako tu je, dakle, naslove. Otkriveno zapravo 31 molitva. I autorsko djelo Katarine. Ne, to je riječ o pjesmarici. Dakle, što se pjesmarice tiče... U pjesmarici, da. Tako je. Dakle, od 84 pjesme, da. 31 je, proučavatelji su tvrdili da se za 31 pjesmu s većom ili manjom sigurnošću može kazati da je Katarinina. Eto. Da je ona autorica. Da je ona autorica. A što se tiče samoga putnog tovaruša, ona u naslovu, odnosno pod naslovu kaže da on s nimšoga jezika stomačen. E sad, što ona po time mislila, to je pitanje, jer proučavatelji su, pogotovo, nažalost, pokojni Zvonimir Bartolić koji je priredio ovo sjajno izdanje koje je dobilo i nagradu, kao jedno od 100 najljepših izdanja. Evo, možemo ga i pokazati. Da, evo, možemo ga i pokazati. U Evropi dakle, je dobilo nagradu. Tako je. Evo, ona je dakle sastavljena od... prva knjiga je dakle doslovno pretisak putnog tovaruša koji je 1661. Objavljen u Veneciji. Dakle, ovdje imamo doslovno pretisak. Što se tiče nagrade, na Frankfurtskom sajmu knjiga 2005. Tako. Je ono ušlo među 100 najljepših izdanja na svijetu. Dakle, ovdje imamo doslovno pretisak tog izdanja. Inače, format ovog izdanja prati izvorni format. Dakle, ono je, kao što vidite, je bilo namijenjeno da to bude nekakva džepna knjižica, da to bude knjižica koja će doslovno biti tovaruš, prijatelj na putu, ne na putu o ovom zemaljskom putovanju od neke destinacije A do destinacije B, nego da bude zaista na cjeloživotnom putovanju, dakle, maltene od čovjek nauči čitati do smrti, da to bude njegov prijatelj, da to bude njegov suputnik. Jel? Drugi dio imamo ovoga transliteraciju tog molitvenika.
odnosno, pardon, uzeo sam treći dio, koji je sjajna studija Zvonimira Bartolića, dakle priređivača ovoga izdanja, gdje on objašnjava i cijeli kontekst nastanka ovoga dijela, objašnjava i daje portret Ane Katarine Zrinski, pa i između ostaloga i nova pitanja o kojima ste vi govorili isto se dosta osvrće. I kažem, drugi dio je dakle doslovno transkripcija tog prvog izdanja, odnosno pretiska prvog izdanja putnoga tovaruša. Pjesme tu su zapravo barokne, sa malo i kičenim baroknim govorom. Jesu, s kičenim baroknim stilom. Olga Šojat, koja je prva u svom u 5 stoljeća hrvatske književnosti znamenitoj ediciji, priredila na jedan mali izbor iz putnoga tovaruša. Ona je doslovno, ona je tada bila napomenula kako nema tu baroknih svojstava, no međutim kasni proučavatelji, između ostalog Zvonimir Bartolić, utvrdili su da tu ima itekako puno baroknih i stilskih elemenata, ali ova cijela, dakle, i tematski, dakle, i sam žan molitvenika je kako barokni, prema tome... Ja ću zbog jezika o kojoj se diskutiralo kod nas, hvala Bogu, dosta dugo, citirati iz Putnog tovaruša, kaže autorica, premišljavajući mnogokrat da se skoro zmed svega svita jezikom najmanje hrvatskoga ovo doba štampani knjig nakodi, pa će i one koje nigda bih, koje negda bih po pobožnih i Bogu bojećih ljudi učinjene i štampane, već se zatiraju i malo kad i nahode. Mm-hmm. Dakle, stručno, elaboran tekst. Dakle, hrvatski jezik, dakle, nije bilo dilema kojim jezikom piše. Tako je. Dakle, ona je upravo, osim toga što je namijenila apsolutno svim mogućim, dakle, demokratski, kako što smo rekli, čitateljima. I jako je bilo stalo da ona na taj način zapravo proširi taj turanarični hrvatski jezik. Čak postoje podaci, sad nisam siguran, spore se proučavatelji, da ona čak cijelu tu prvu nakladu podijelila. Dakle, da ona taj ponuditelj podijelila... Četiri su izdanja, da ne tri su bila izdanja. Ovo je prvo, 1670... Sad, evo, tu imam zapisano. 1687. drugo izdanje u Ljubljani, 1715. treće izdanje. Dakle, to govori koliko je to zapravo bio nekakav bestseller svoga vremena, koji se reizdavao ponovno i ponovno i koje zapravo na neki način su svaka, očekivalo se da svaka kuća, svaka, svi pismeni ljudi zapravo imaju. I kad govorimo o Marović, rodno načelni hrvatske književnosti, Katarina Frankopan-Zrinska je kao žena rodonačelnica. Tako je, da. I tu treba još jednu stvar svakako apostrofirati, jest da, znači, ako gledamo samo Frankopane i njihovu jezičnu i pisanu kulturu, koja se stvarala na širokom tom prostoru državine Frankopana, znači od otoka Krka kao matičnog otoka, Čakavštine, Glagoljice, pa sve do onih prostora gdje široki prostora i onih jedinica, gradova, komuna na čijem je čelu su bili Frankopani. Znači, tu vidimo prvo dvojezičnost, definitivno. Tako je. I tropismenost. Tako. A ovu dvojezičnost, kad govorimo, to znači podjednako znači u toj pragmatičnoj pismenosti imamo glagoljicu i hrvatski jezik i latinski jezik s jedne strane, a na određenim prostorima, primjerice u Omišu, isprave koji su Frankopani, na ćirilici. Ili poljica, poljička. Tako je. Znači ćirilične isprave. Znači, kad pogledamo taj kompleks, sjetimo se, Krk, Vinodol, Senj, Modruš i svi drugi prostori. Znači, i kad vidimo pisanu baštinu, znači, bilo u kamenu, bilo u pergameni i kasnije, nakon izuma tiska i u tiskanom pogledu, tu vidimo zapravo da je taj ozaljski književno-jezični krug, odnosno, neki ga sad vole zvat i zrinsko-frankopanski književno-jezično-književni krug. Da. Tako, imamo to. Sve su to legitimni. Nekako ozeljski taj krug, kulturni krug. To nam je ostalo. Zaživio. To je, ima to svoje itekakve razloge. Znači, tu vidimo već to zapravo iskazivanje te tematike i problematike onog što mi danas hoćemo u Zakonu o jeziku našem reći. I od onog gdje imamo različite kritika sa strane, ili to jedan jezik, tronariječni, ovo ono. Vidimo, znači, da upravo u ovo vrijeme to je bilo aktualno, znači, gdje dolazi do interferiranja i međusobnog prožimanja, odnosno povezivanja i čakavskog, ajmo kronološki možda, čakavski
kajkavski, štokavski elementi. I ono što je zanimljivo, u toj cijeloj priči najmanje onda dolazi do izdrža u jezičnom starocrkveno-slavensko, koje je doduše dominirao u ovom razdoblju prije, zlatni vijek glagoljaštva. Tu je manji, jer upravo dolazi do stvaranja koji ne hrvatskog književnog jezika. Ali, kažem opet, sjećom u Wiener Neustadtu, je bome i taj segment kulturno-jezični bio prekinut. I onda smo mi zapravo tek u, što je kolega odlično rekao, u Pavlu Ritteru Vitezoviću i njegovim nastojama vidjeli odraz ovoga, iako on s njima, on je njih zapravo, ajmo re, idejno nasljedovao, nije pripadao u tome, a idejno nasljedovao, ali opet kažem, vrijeme je prošlo. I opet, ako pogledamo kako je Pavao Ritter Vitezović, nažalost, završio, opet vidimo da i taj, da i tu nije stvar do kraja bila stavljena ad acta i tako da naša ta jezična politika se prenijela i u iduća stoljeća. To se mora znati. Profesore, Sibila je također dokaz da je, iako je vrlo interesantno za zabavu dijelo, ali je iznad toga Bartolić objasnio njezino značenje i u evropskom kontekstu. Tako je. Dakle, riječ je o doslovnom podnaslovju u Sibilu, knjiga Gatalica Zrinskoga dvora u Čakovcu. Riječ je zapravo o jednom žanru koji vuče svoje porijeklo iz srednjeg vijeka. Dakle, to je to gatalaštvo, knjiga gatalica, knjiga proricanja. Riječ je zapravo o... Proučavatelji su tvrdili da je samo riječ o prijevodu s mađarskog takozvane fortune. Međutim, najnovija proučavanja, evo mogu evo pokazati ovu knjigu, sjajnu knjigu povjesničara umjetnosti Milana Pelca, Sibila Katarine Zrinski, inače doći ću do ovoga Katarine Zrinski. Ona ovdje pokazuje da je u Sibili zapravo moguće pratiti nasljedovanje poljskih nekih tako uzora koji su pak se odrazili i u mađarskim uzorima, dakle ta mađarska fortuna prema kojoj je napravljena ova Sibila, neću baš nužno reći prevedena, jer malo počas smo rekli što je značilo prevođeno. Ne, malo čas smo rekli što je značilo prevođenje, dakle prerada, adaptacija i tako dalje. Dakle, da je ta mađarska Sibila zapravo vuče svoje porijeklo od Poljske, te Poljske ovoga, bože, mađarska fortuna od Poljske fortune. Ovo riječ je o knjizi koja je za koju se ne može, iako evo vidite i u najnovijim studijama naslovljuju kao Sibila Katarine Zrinski, za koju se ne može u potpunosti tvrditi da je Katarina Zrinski na bilo koji način sudjelovala u tom prevođenju, adaptiranju ili Petar Zrinski. Smatra se da su možda njihovi, da su Zrinskijevi dijaci možda sudjelovali u tom prevođenju. Naime, što je problem u njoj? Problem je da kad se usporede njezini stihovi, kad se usporede recimo stihovi Ane Katarine Zrinski ili recimo Petra Zrinskoga, vidi se puno slabija stihotvoračka umijeću. Dakle, vidi se da je zapravo riječ o nevještim pjesnicima ili pripjevateljima, kako god htjeli. Tako da, upitno je, ali ono zbog čega se onaj dan danas još vodi kao Sibila Katarine Zrinski je u tome što je u njoj, dakle u rukopisu koji se čuva u Metropolitanskoj knjižnici, što je nađen potpis Katarine Zrinski. Jedan zanimljiv rebus je pronađen, za koji ja sam, evo, jedna dosta novija studija mađarskog kroatista Ištvana Lukača. On je protumačio taj rebus je protumačio kao i nadnevak je 2. travnja 1670. Dakle, nekoliko dana prije nego što će Petar Zrinski i Franko krenuti u Beč. On je protumačio taj rebus kao Katarinino opraštanje od dvojice najvažnijih muškaraca u njezinom životu, naravno pored njezine djece, dakle od brata i od supruga. I zapravo da se ona u tom trenutku, dakle tog drugog u 1670. Nedugo prije nego što će oni krenuti na to putovanje u Beču s kojeg se nikad neće vratiti, da se ona utjecala toj Sibili, dakle da je ona zapravo u Sibili tražila odgovor na pitanje što će biti s njezinim bratom i što će biti s njezinim suprugom. Iako je Sibila, to moram posebno napomenuti i naglasiti, ona je bila knjiga za zabavu. Dakle, većinom se ona koristila kada bi se na Zrinskom dvoru okupili prijatelji, kada bi došli drugi velikaši, dakle drugi pripadnici tog plemstva, tog kruga, jel? I onda bi oni sjeli na večer, bacali bi kocke i to je isto jedno vrlo zanimljivo, ako imamo vremena, samo da ju malo pogledamo. Dakle, one se sastoje od tih, nazivali su ih kolobari,
zagatanje, odnosno krugovi, takozvana kola sreće, iznad kojeg je iza svakog tog kolobara ima ih 21 i pisalo je neko pitanje, dakle, za koje se gatalo, na primjer, ako koju dobru sreću bude imal. I onda bi se bacale kocke i ovisno o kombinaciji kocaka bi se, dakle, na kubu bi, kako bi pale kocke, gledalo se, dakle, u tom ali krugu. Ali jezik je hrvatski. Tako je, isto tronarična varijanta. Dakle, gledalo bi se kuce, dakle, gdje se ide, na primjer, ne znam, evo, idemo biku ulep po glavu i onda bi se pak išlo na drugih 21 taj kolobar ili krug. Evo ga, recimo, bik, lepoglava, sibila 3, vers 36. I onda se dolazi do pjesničkog dijela gdje su 12 tih sibila daje svoja proročanstva, kao, ne, gdje su, dakle, taj pjesnički dio za koji sam rekao da je dosta kvrgav pjesnički. Dakle, recimo, evo, proročanstvo sibila 3, vers 36 bi bilo: poznat ti je lahko pod orihom spal si, zakasnil si sriću, dugo počival si, u najmanjem sriča neće da ti služi, malo praha glave, imaš što viditi. Vidimo da je jezik, dosta jezik. Da, jezik je, dakle, to na najveću, vidimo da je to malo onako. Ja smijem kazati, Ištvan Lukač je naš Hrvat, Štef Lukač. Štef Lukač, da. Štef Lukač, dakle, naš čovjek da. Iz Mađarske. Tako da velim, oni su se zabavljali, to im je bila kao nekakva zabava, kao što, evo, recimo, ako smijem tu jednu groznu usporedbu. Prosto idemo kraju, da mi znak, kad smo kod toga, daj primite naslovnicu. Prosto, Bratović je smatrao da je ovdje prvi autentični portret Katarine Zrinske. Tako je. Ovdje smatra se da su, tu se zapravo loše, to vidim. Mislim da jer je neka logički, dakle, ko bi mogao biti drugi? Ona i evo, Petar, ovdje da se bolje vidi. Evo, da bi bili Petar i Katarina. Da. Da bi to bilo logički. Da bi to bila lik Petar. Petar je, sad ko bi drugi uz da, vjerojatno ona bi bila njegova supruga Katarina. To je opet, velim, jedna od indicija. Inače, cijelo njezino djelo, kao i ova pjesmarica o kojoj smo možda najmanje rekli, a koja zapravo u tih 31 pjesmu tumači proučavatelje te pjesmarice, pa i Josip Bratulić, koji je sjajno priredio tu pjesmaricu. Tako je. Oni tvrde da u 31 od tih 84 pjesme se zapravo odzrcaljuje ta sudbina, dakle, nakon što su Petar Zrinski i Frank Krsto Frankopan otišli u Beč, tamo su tamničeni, nakon što je krenula njezina kalvarija, nakon ovog besramnog upada te vojske imanja, ona je protjerana, utamničena, i da je tih 31 pjesma zapravo pisano u to vrijeme kada je vrijeme njezine najveće nevolje. Profesore, nije li sudsko nasilje izvršeno i bezakonje nad Katarinom i njezinom djecom? Da, apsolutno. Na turski način? Je, nažalost, to je i zato je opravdana ova inicijativa da se i posmrtni ostaci iz Graca, iz Dominikanskog samostana, prenesu ovdje. Sin, 20 godina nevin. Tako, držali ga u samici. Tako je. Nažalost, tu je došlo, znači, da je hrvatsko plenstvo, opet svijet hrvatsko plenstvo, najistaknutije hrvatsko plenstvo, zapravo na ovaj jedan tragičan način okončalo svoje višestoljetnu povijest i prisutnost. I tu još vidim i razlog više što je Otto von Habsburg klečao u Zagrebačkoj katedrali. Na simboličnoj razini. Na simboličnoj, da. A recite sada još na kraju, je li dovoljno dajemo značaj Katarini Zrinski Frankopan u povijesti hrvatske književnosti? Ne bih se. Drugi narodi, Mađari, to drugačije čine. Ne uljutite se što spominjem i sličajem znadem što kako slave Nikolu, kako kćerku Jelenu kako slave. Ne, ni slučajno nije ni blizu. Ovo cijelo njezino djelo, dakle, srećom imamo pred sobom sva kritička izdanja svih njezinih tekstova, dakle, svega što ona napisala ili za što se može pretpostaviti da je napisala. Iako imamo uvijek na umu to da su to dijelom prevedena djela, dijelom i recimo ova pjesmarica je zanimljiva jer tu ima jako puno pjesama koje su pisali kasni pjesnici, kasni vlasnici ove pjesmarice. To je bila ta jedna pjesmarička kultura gdje su kružile te pjesmarice od ruku do ruku među učenim ljudima. Ljudi su dopisivali, dakle, kasni vlasnici bi dopisivali nešto. Tako su oni u pjesmaricu one Katarine Zrinske zapravo shvatili kao otvoreno djelo. Iako u imenu, kažem, danas ipak mi možemo reći da je Katarina Zrinski ipak prisutna u imenu ekonomske škole i gimnazije, ovoga, u imenu različitih društava, akademskih udruženja i tako dalje. Ali knjižno natjecanje u Varaždinu zove se Katarina Patačić, pa nije bilo normalnije da bude Katarine Zrinski. Ali kažemo samo za kraj, ona je prva žena, dakle, u kontinentalnom dijelu Hrvatske, koja je, dakle, koju znamo kao autoricu s potpisom, dakle, koju znamo kao književnu autoricu. Dragi kolege, mi da smo time ipak javnosti, ovo ide u najširi krug koliko je moguće preko televizijskog medija, da smo stvar postavili na pravo mjesto, da smo dali značaj
Katarini Zrinskoj, pa i toj obitelji i tragediji. I sada slijedi samo u povisničarama, književnostima, u udžbenicima i tako da je u našem narodu, u tako znam kulturnoj politici. Sjetimo se ovoga na Kumičića, Urota Zrinsko-Frankopanske i tako dalje. To su već priče za... Mi smo učinili svoje, je li tako? Tako je. Hvala vam puno. Hvala vam. Velika me zadovoljstvo bilo. Dragi gledatelji, važnost smo emisiju odradili, jer ne smijemo zaboraviti naše velikane, jer su Zrinski bili proskribirani sve dok ih nisu braća Hrvatskog zbreja ekshumirali iz Bečkog Novog mesta i tek 1917. kada je car Karlo došao, prebacili u Zagreb. To je naša prošlost, naša povijest, kao što vidimo, i temelji naše kulturne baštine. Još jednom hvala, dragi profesori.